Šok na licima obitelji poginulih, zadovoljstvo za Radimira Čačića. Proglašen je krivim za prometnu nesreću u kojoj je dvoje ljudi poginulo, ali je izbjegao zatvor. Osim uvjetne kazne, Čačić će morati platiti 6000 eura kazne, a na 3 godine oduzeta mu je vozačka dozvola. Za njega je, kaže, ova priča završena. Ja nisam imao nikakvo očekivanja i to sam vrlo jasno u nekoliko navrata rekao. Na sudu je da odluče. Što se mene tiče, vidjeli ste sami, ja sam prihvatio presudu jer sam tako rekao od samog početka da ću svaku presudu prihvatiti. Ovu presudu sam prihvatio, bez obzira što formalno pravno moj odvjetnik i dalje smatra da se treba žaliti da sam ja nevin, formalno pravno. Druga je stvar, ljudska odgovornost i suosjećanje. Ostalom, vidjeli ste sami da sve što sam govorio je potvrđeno. I brzina, i uvjeti vidljivosti, i što su medicinske vještaci rekli o svjetlu i pojazivu. Hvala. Obitelj poginulih nezadovoljna je napustila sudnicu. Smatraju da je suđenje provedeno površno, a prije privatne tužbe čekat će odluku drugostupanjskog suda. Ne slažem se s presudom, uznemirena sam. Ne mogu komentarisati, nisu sve činjenice provjerili. To važi za policajce i vještake. Presuda je donesena nakon 3,5-satnog iznošenja završnih riječi. Obrana je tvrdila da je Čačić vozio prebrzo, neprilagođeno uvjetima na cesti i da je u trenutku sudara bila dobra vidljivost. No sutkinja je odbacila gotovo sve njihove tvrdnje, a najviše kritike uputila je policajcima koji su obavljali očevid. Za nju vrlo neprofesionalno. No presudom su nezadovoljne obje strane, a i Čačićev odvjetnik najavio je žalbu. Da budem potpuno iskren, nijesam 100% zadovoljan, to je razlog što sam podnio žalbu. Ali kada uzmem u obzir da se u hrvatskim medijima očekivala bezuslovna oslobađajuća presuda, onda ovo smatram uspjehom. Tijekom postupka nagađalo se kakva će biti politička sudbina prvog potpredsjednika vlade. Najavio je odlazak u slučaju osuđujuće bezuvjetne presude. No na svoje funkcije čini se ostaje, a ima i podršku premijera. Što se nas dvojice tiče, mi smo o tome obavili razgovor nakon nesreće, nakon ovog javno objavljenog stava kako ću postupiti. Sa tim stavom smo išli u izbore, sa tim stavom smo pobijedili, sa tim stavom sam ja išao pred Sabor HNS-a i na njemu pobijedio. No sasvim je sigurno da se prašina oko ovog slučaja još dugo neće slegnuti. Ivan Čorkalo, Al Jazeera, Kapršvar.